Je ministar Banožić je kriv, nije si trebao dijeliti stan i odbiti na njegovu mjestu raditi. Pa on je davno već trebao, naravno. Mislim, prvo nije ga trebao uzimati. Kada je pokrenut postupak, on je trebao uvidjeti da je apsolutno jedino moralno, kad je već se zgriješio, da taj stan vrati. Da je jedino moralno da se on kao ministar ne javlja na natječaj APN-a, ne bi li si kupio treću ili napravio treću nekretninu. Jednu je dobio na korištenje od države, drugi stan si je kupio, sad si gradi kuću. Pa to je, pa razumijete, pa mislim, u situaciji u kojoj ste ministar u državi, koji ima najniže povjerenje građana u institucije vlasti, vi idete raditi takvu stvar. I pri tome tvrdite, ja imam pravo na to, on ima pravo na APN. Da, imaju svi građani pravo na APN. Ali na nama političarima je valjda da si damo neki standard više oko toga kako se ponašamo, kako koristimo svoja prava u odnosu na neke naše odgovornosti. Tako? Evo, on ide i dalje, ovo što se sad žali upravo. Dakle, to je nevjerojatno. Dakle, nevjerojatno je da on uopće ulazi u tu borbu u kojoj, prvo, on ne može dobiti, ja? Čak niti pravno mislim da ne može dobiti, drugo, u kojoj politički sigurno gubi. Ono što je zapravo tu treba jasno reći, od Banožića nas to ne čudi. Mislim, od njega smo na svašta smo navikli, pa vidjeli smo kako je čovjek svoju znanstvenu karijeru postigao, s kakvim tekstovima i temama. Mislim da je čak deplasirano o njemu govoriti. Potpuno je jasno tko je Banožić. Ono što je nevjerojatno pri tome, da se ne postavlja pitanje kako premijer Plenković ostavlja takvu osobu kao ministra u vladi. Kako je to moguće? Osobu koja predstavlja sve ono zbog čega građani nemaju povjerenje u institucije. On to predstavlja. Jer on je taj tipični HDZ-ovac. U svemu prosječan, dobar vojnik partije, došao na poziciju i onda uzima sve što može, jer zna da taj trenutak milosti možda neće dugo trajati. Pa se mora nakrcat u te 4 godine. Jer će neko skužit da je možda ne samo prosječan, nego ispod prosječan.